Riznica Božih obećanja 17. listopada Sveti strah Tekst Ko se boji zapovjedi, platit će mu se. Izreke 13. redak 13. Komentar Veliko strahopoštovanje prema Božjoj riječi je danas veoma pocijenjeno. Ljudi misle da su mudriji od Božje riječi i daju sebi slobodu da je tumače po sobstvenim potrebama. Ali ja tako ne činih, bojeći se Boga, Nehemija 5, redak 15. Mi prihvaćamo ovu nadahnutu knjigu kao nepogrešivu, i poslušnošću dokazujemo svoje poštovanje. Mi nemamo strah od riječi, već imamo duboko straho poštovanje prema njoj. Mi se ne plašimo njenih kazni, jer imamo strah od njenih zapovjedi. Sveti strah od zapovjedi proizvodi smirenost u poniznosti, koja je mnogo slađa od nesmotrenosti ponosa. On nam postaje vodič u našem kretanju, sila koja nas vuče nazad kad idemo nizbrdo, podsticaj kada se penjemo. Sačuvani od zla i vođeni u pravednost poštovanjem zapovjedi, mi dobivamo mirnu savjest koja je kao izvor vina osjećaj oslobođenja od krivice grijeha koji je kao život iz mrtvih kao i sigurnost u ugađanju Bogu što je nebo na zemlji bezbožnici se mogu podsmijevati našem dubokom poštovanju riječi Jehovine ali šta sa tim nagrada našeg uzvišenog poziva je dovoljna utjeha za nas Nagrada za poslušnost nas čini da preziremo prezir podrugljivih